Naredna priča govori o političarima, njihovom neradu za koji su uredno plaćeni. Govorimo o stotinama hiljada maraka koje se mjesečno izdvoje za federalne parlamentarce. Umjesto da omoguće medijima da izvještavaju sa sjednica, oni rade suprotno. Novinare su izmjestili na drugu lokaciju kako ne bi ometali njihov rad. Što se krije iza takve odluke, istražuje naš novinar Emerin Ahmetašević. Mjesecima zastupnici i delegati federalnog parlamenta ništa ne rade. Zvanično sjednice nema. Ceh njihovog nerada platila je čak i istina za kojom tragaju novinari. A da ovako bude, odlučio je jedan čovjek, Edin Mušić, predsjedavajući federalnog zastupničkog doma. Domu naroda to nije smetalo. I bivši novinar, a trenutni federalni zastupnik Damir Mašić, kaže da je to urađeno zbog izborne godine i kako bi se novinarima onemogućio ili otežao njihov istraživački rad. Parlament mjesecima ne zasjeda i to uglavnom zbog tog istog gospodina Mušića i onda očigledno čovjek ima potrebu da između ostalog na neki način se zakamuflira, prije svega ne rad, za koji on kao predsjedavajući parlamenta Federacije BiH apsolutno najodgovorniji.